Autistični dječak Jan Balić pred Božić nam je rekao kako mu je najveća želja sjesti u avion. Želja mu se ispunila. Slušao je pozorno sve što mu je ekipa Međunarodne zračne luke Zagreb govorila u zračnoj luci, koju je toliko strastveno želio vidjeti. Odveli smo ga i u avionu, poslali ga u kokpit i upoznali s pilotom. Jan nije mogao vjerovati svojim očima. Ovo je najbolji dan ikad, rekao nam je dječak. Vesna Jurajić, punica Luke Modrića, bila na čelu računovodstva Dinama i članica Dinamove skupštine, te u sporno vrijeme poslovanja kluba napravila i reviziju njihovog računa, te je ustvrdila da su financije u redu. Znam da je Mamić davao osobne pozajmice Dinamu, ali se ne sjećam u koju su svrhu one davane. Meni Dinamo nije davao nikakve gotovinske isplate, kazala Jurajić na suđenju braći Mamić. Započeo je bili štrajk koji je najavila udruga hrvatskih sudaca, a pridružit će im se i državni odvjetnici. Kako su najavili, sve radnje u prvostupanjskim i drugostupanjskim sudskim procesima odgađaju, osim u hitnim predmetima u kojima bi mogla nastupiti nenadoknadiva šteta. Želimo ono što je obećano, a to je cjeloviti zakon. Dio tih potraživanja su materijalna prava, samo želimo biti neovisni, navode.